uređenje ili opremanje kupaonice uz kuhinju najskuplji je dio uređenja stana. Osim što je potrebno dobro razmisliti o samom izgledu, važno je i odabrati kvalitetne elemente kako biste bili sigurni da neće biti potrebe za popravcima, koji su nerijetko poprilično skupi. Osim odabira keramike, to se svakako odnosi i na sanitarije, ali i na ugradbene vodokotliće, čija zamjena zahtjeva velike građevinske zahvate. Jednako važan je i odabir tipke za ispiranje, pri čemu treba voditi računa i o kvaliteti i o estetici. Pri odabiru možete napraviti mali pomak i umjesto primjerice bijelih birati one sa zanimljivim završnim obradama. Trenutna ponuda tipkala je zaista raznolika, a odabir uvelike ovisi o postavljenoj keramici. Iako klasična bijela nikad ne izlazi iz mode, među popularnijima su ona sa zanimljivim završnim obradama. Tako su uz one od prirodnih materijala jako popularne staklene i metalne, ali i ona sa završnom obradom hrđe koja neće ostati neprimjećena i koja će naglasiti pomak u dizajnu. Pri uređenju stana svaki detalj pridonosi završnom izgledu, pa će tako i dizajnerski izgled tipke za ispiranje naglasiti estetiku kupaonskog prostora.